Za riječ se javi uvaženi zastupnik Sanel Kajan. Gospodine Kajan, izvolite. Zahvaljujem, predsjedavajući. Na osnovu člana 11 i člana 116 Poslovnika predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine upućujem zastupnička pitanja javnom preduzeću Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko je sigurna pruga koju koriste Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine? U kakvom je stanju prateća infrastruktura? Zašto vozove Stalgo vagonima vuku stare lokomotive? Tražim također financijski izvještaj s jasnim pokazateljima gdje su utrošeni milioni maraka. Zašto vozovi Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine u posljednje vrijeme sve češće kasne u voznom redu? Ko vrši i da li se uopšte vrši sanitarni nadzor u vozovima? Koliko često se kontrole provode i šta tačno obuhvataju? Koliko često se vrši čišćenje perona i stepenica na željezničkim stanicama? Zašto u večernjim satima peroni nisu osvjetljeni? Na koji način je reagovano zbog svakodnevnog prisustva džeparoša? Šta je s liftovima koji su neophodni osobama koje koriste kolica, kao i onima koji ne mogu nositi teške kofere uz, to jest niz brojne stepenice? Zbog čega se vozne karte još izdaju na način kako je to bilo u prošlom vijeku? Obrazloženje. Neko sam ko podržava, koristi i promoviše domaće, ali također i ne libi se iznijeti pravo stanje situacije. A ona je, kada je riječ o uslugama Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine, katastrofalna. Vozovi u posljednje vrijeme sve češće kasne u odnosu na vozni red. Sjedišta su prljava, prozori s vanjske i s unutrašnje strane zamrljani, a sam zrak u vagonima ustajao i zagušljiv. Toaleti su često zaključani, neodržavani na način kako je to propisano i nikad nisu svi u funkciji. Na sjedištima i unutrašnjosti vozova još uvijek su uputstva i naljepnice iz 2020. godine, dakle iz vremena korone. Peroni su zapušteni, evidentan je manjak klupa, na brojnim mjestima još su vidljiva oštećenja iz rata. Napominjem da jesam. Dakle, jesam za svaku vrstu podrške našim željeznicama i zato se zalažem i kroz svoje djelovanje kao federalni zastupnik, ali putnicima i osoblju u vozovima moraju biti osigurani dostojni higijenski uslovi, kao i sigurnost saobraćanja prije svega. Podsjećam na potrebu provjere stanja željezničkih pruga i prateće infrastrukture, jer, nažalost, u posljednje vrijeme desilo se iskakanje vozova i lokomotiva iz šina, ne jednom nego više puta, te sve češći problemi sa samom prugom, evo i jučer je došlo do iskakanja voza kod Konjica. Direktor za ovo uvijek pronalazi neko opravdanje, kaže viša sila, i niti jednom nije preuzeo odgovornost. Poznata informacija o neusvajanju godišnjeg izvještaja poslovanja željeznica, da li je i zato odgovorna viša sila? Željeznice, dakle Federacije Bosne i Hercegovine, vape za rekonstrukcijom u svakom smislu i pogledu. Ovom javnom preduzeću moramo pomoći da ozdravi, riješi se parazita i rušilačkih faktora koji uništavaju kompaniju iznutra. Za ovo smatram direktno odgovornim menadžment željeznica. Pozivam ih, posebno tih šest direktora i njihove najbliže saradnike, da daju ostavku, a vladu Federacije Bosne i Hercegovine da ih smijeni, te da na njihova mjesta budu imenovane stručne osobe koje imaju znanja i želju da rade i poboljšaju željeznice Federacije Bosne i Hercegovine. I još samo jedna urgencija prema Federalnom ministarstvu pravde. Napominjem da još uvijek čekam odgovor od Upravnog inspektorata Ministarstva pravde na pitanja koja sam poslao prije nekoliko mjeseci. Zahvaljujem. Hvala, uvaženi zastupniče Kajan.